Naravno da podržavam ovakav projekt Laudato televizije, jer kao što sama riječ kaže, riječ je o bitljatskoj televiziji. Riječ je o televiziji koja će sasvim sigurno u svojim programu, koliko znam, i obrazovnom i zabavnom, napraviti ono najvažnije, to da da jednu dobru poruku hrvatskom narodu, da je obitelj najvažnija stvar što postoji.